Gdje je Velimir Zajec zeko Dinamovo med i mlijeko? U Grčkoj. Velimir Zajec je u Grčkoj. U zadnjih par tjedana mnogi su se pitali gdje je Velimir Zajec, pogotovo nakon što se uručio otkaz Nenadu Bjelici. Nismo mogli vidjeti nigdje Velimira Zajeca, nikakvu njegovu izjavu povodom tog događaja, niti se pojavio na pres konferenciji, niti išta. Jučer je Velimir Zajec viđen na košarkaškoj utakmici između Panathinaikosa i Virtus Bolonje, jer naravno, zašto bi to imalo ikakve veze s nogomet, idemo gledati košarku. Ali nije problem što je Velimir Zajec posjetio Atenu i otišao pogledati utakmicu Panathinaikosa i Virtus Bolonje, jer znamo svi da je Velimir Zajec jako vezan za Grčku, jer je bio tamo kao i igrač, trener, sportski direktor, obitelj mu je u Grčkoj i to sve je legitimno. Nema nikakvog tu problema, ali problem je tu što Velimir Zajec u jednom od najturbulentnijih razdoblja za Dinamo, znači gdje se dao otkaz treneru Bjelici, gdje se imenovao novi trener Fabio Cannavaro, jedno od najvećih imena igračkih, još uvijek trenerskih nije, ali je veliko ime. Velimira Zajeca nema. Potpisuju se novi igrači, Velimira Zajeca nema. Znači, -7 si u prvenstvu, znači, moraš biti u klubu dan i noć, znači, radit, razgovarat, pregovarat, iskoristit možda neka poznanstva da bi pomogao svom klubu. Ne, on je u Grčkoj. On je u Grčkoj. Znači, ljudi, meni je to nedopustivo, jer Velimir Zajec je predsjednik kluba. Velimir Zajec ima plaću. On je plaćen za to. Mene zanima koliko dana u tjednu je Velimir Zajec u klubu, odnosno koliko radnih sati on provede u Dinamu. Mene to zanima, ali znam da ima jako veliku plaću. I sad, svi znamo da je Velimir Zajec doveden u Dinamo na tragu one neke kao ljubavi prema Dinamu, na tragu onoga što se desilo kada je vraćeno ime Dinamo za Valentinovo, kada je izašao pred navijače i rekao imamo Dinamo. Na tragu svega toga Velimir Zajec je doveden u klub, dogodile su se promjene i sve je to super i on je stavljen za predsjednika kluba. Ali u ovom trenutku meni se čini da Velimir Zajec, ne znam, kao da nije ga nešto pretjerano briga za Dinamo, ili je on tu neka figura. Ili vuče poteze iz sjene, pa je cijelo vrijeme na mobitelu, kao što kažu iz uprave Dinama. I kako smo uspjeli pročitati, iz uprave Dinama su se oglasili povodom toga što Velimira Zajeca nema u klubu. Oglasili su se i rekli su da se sve radi prema statutu, da su u klubu predsjednik upravnog odbora Zvonimir Manenica i Marko Marić, koji od jutra do mraka rade, i vjerujem da je to istina i to je sasvim super, ali to nije opravdanje zašto Zajeca nema u klubu, po meni. Razumijete me? Zato, znači, oni govore da su Zvonimir Manenica i Marko Marić od jutra do mraka u klubu i rade na transferima, rade na, ne znam, došao je novi trener, pres konferenciji. Vi ste imali pres konferenciju Fabija Cannavara gdje je bio samo PR Dinama i prevoditeljica. Tu niste mogli vidjeti ni sportskog direktora Marka Marića, niti predsjednika Dinama Velimira Zajeca, koji je po meni trebao biti na predstavljanju trenera novoga, bilo ko da je, a pogotovo što se radi o Fabiju Cannavaru. I možda koji je trebao objasniti neke stvari, kako će se u budućnosti raditi, zašto je doveden Cannavaro i tako dalje. Čuli smo pres konferenciju koja je bila Marko Marić i Zvonimir Manenica i oni su nam dali neke svoje uvide u to kako bi trebao Dinamo izgledati u budućnosti, zašto je doveden Cannavaro, zašto je smijenjen Bjelica i tako dalje, ali Velimira Zajeca nema nigdje. I sad, ako ti dobivaš plaću, ako si predsjednik kluba, znači tvoj zadatak je da komuniciraš sa medijima, da komuniciraš sa navijačima, da kažeš ono što navijače i medije interesira, da pozdraviš dolaske novih igrača, da se zahvališ ljudima koji su otišli, treneri, igrači. To je tvoj posao. Tvoj posao nije da kada u najgorem trenutku za klub kao što je Dinamo, znači kada se
jako mora puno raditi na tome da se u proljeće ispravi sve ono što je loše napravljeno u ljeti i tokom jeseni, ti ideš gledat košarku. Meni je to apsolutno nedopustivo i ovo što su poručili iz kluba, da nema nikakvog problema, znači da je sve po statutu, izvršni odbor odobrava transfere iznad 3 miliona, sve meni to jasno. Ali evo ovo što sam rekao, to nije opravdanje zašto Velimira Zajca nema u klubu, zašto Velimir Zajec ne izlazi na presice, zašto Velimir Zajec se ne obrati javnosti nekim priopćenjem, zašto ne dođe na potpis ugovora sa igračima novima, zašto nije na predstavljanju novog trenera i tako dalje i tako dalje. Tako da apsolutno bi volio znati koja je funkcija Velimira Zajeca kao predsjednika. Mene to apsolutno zanima jer sad sve više i više mislim da je on tu samo figura. Da je, ili je samo figura ili ono kako se kaže vuče poteze iz sjene. Iz Dinama su priopćili da su oni stalno na telefonskoj vezi sa predsjednikom Velimirom Zajecom. Ali ljudi moji, pa nije isto biti na telefonskoj vezi i ne obnašat svoje dužnosti kao predsjednika kluba. A to je ovo sve što sam bio rekao. Tako da, eto, nekako dolasci Galešića i Franjića su pali u sjenu sa ovim neozbiljnim ponašanjem Velimira Zajeca po meni i eto, odlučio sam se snimiti taj video i reći svoje mišljenje na tu temu, tako da stvarno meni je to nedopustivo i nema mi apsolutno nikakvog opravdanja. Za to dobio jedan komentar, pa i predsjednik ima pravo na godišnji odmor ili ne znam šta. Uglavnom, pa je, apsolutno se slažem, ima, ali svaki posao je drugačiji i u svakom poslu imate vrijeme kada je krucijalno da budete i radite, a imate vrijeme kada ima manje posla pa se možete odmarati. Tako u nogometu, kada je zimski prijelazni rok, kada je ljetni prijelazni rok, kada su pripreme, pogotovo kad se dovodi novi trener i kada je ovako turbulentno kao što je sada, ne možete ići na godišnji odmor. Sada nije vrijeme za godišnji odmor i mogao si otići sa familijom provesti i Božić i blagdane i Novu godinu, a iza toga apsolutno se staviti na raspolaganje klubu u kojem si predsjednik i u klubu gdje primaš plaću za to što bi trebao raditi. Tako da, eto ljudi, recite mi što vi mislite o ovom potezu Velimira Zajca, što mislite kakva je uloga Velimira Zajca u Dinamu. A do sljedećeg videa, veliki pozdrav od Dede, tada ćemo se malo više osvrnuti oko transfera. Pozdrav!